Pozdrav, ja sam Nevin Inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Golf 8 R iz 2021. godine, prijeđenih 38.000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 TSI benzinskim motorom snage 235 kW. 4Motion je, znači pogon na sve kotače. Vozilo je u savršenom stanju, uredno servisirano. Prije 2000 km je odrađen i mali servis. Nove Pirelli Power G Performance gume stavljene prije 1000 km i nanesen je još i keramički premaz izvana te iznutra na kožu i tepihe prije nekakvih 2000 km. Imamo 19 solne Motecove aluminijske felge. U odličnom su stanju, vozilo nema nikakvih karoserijskih oštećenja. Vozilo je stvarno za svaku preporuku, a u dopremi bih istaknuo prednja LED matrix svjetla, prednji parkirni senzori, ovdje nam je radar, R oznaka, stražnja su tonirana stakla i sa stražnje strane bih istaknuo stražnje parkirne senzore, stražnja LED svjetla i ispod ovog Volkswagenovog znaka nam je stražnja parkirna kamera. Sportski ispuh. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka. Sada nekakvih 150 do 200 mikrone tvornički lak i iza toga je naknadno lakiran. Gepek, klasični kod Golf 8 izdanju. Stražnja klupa, očuvana maksimalno. Imamo ovdje i kožu, alkantara nam je ovdje. I središnji naslon za ruku sa dva cup holdera, otvor za skije i individualni klima uređaj, a ispod i dva USB-C utora. S prednje strane sjedišta podesiva po visini, sportska sjedišta čuvana maksimalno u R izvedbi, na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje, sklapanje i grijanje retrovizora. Vozilo ćemo sad i upaliti. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan. Auto se odlično čuje. Ovdje imamo dva USB-C utora. Wireless punjenje mobitela. Dodirni ekran. Imamo navigaciju ovdje. I imamo i vozačevo i suvozačevo sjedište. Opciju grijanja, dvoznačna je klima naprijed, digitalna instrument ploča, papučice za F1 šaltanje brzina, adaptivni tempomat. Auto se stvarno odlično čuje, vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. I napomenuo da imamo i premium zvučni sustav Harman Kardon. Tako da vozilo je stvarno u odličnom stanju, odlično opremljeno i bit će dostupno danas na Neosar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan Neo Inspektor sa vama, pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neosar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju i svaku preporuku za ovo vozilo.